Odlazimo Goranu Latkoviću u Knin koji je, evo vidjeli smo, spreman za još jedan podsjetnik na veliku hrvatsku pobjedu. Gorane, u toj pobjedi veliku ulogu imala je i hrvatska policija. Tako je, upravo si dobro rekla, veliku ulogu je hrvatska policija imala u vojno-redarstvenoj akciji Oluja, ali i oslobađanju grada Knina. Moj današnji gost je ministar unutarnjih poslova, gospodine Božinović, dobrodošli u RTL danas. Koliko je policajaca sudjelovalo u Oluji, ali i oslobađanju Knina? Pa preko 3100 policijskih službenika, zapravo pripadnika skupnih snaga specijalnih jedinica policije je sudjelovalo u Oluji praktički od prvog dana pa i prije prvog dana. Znate da je njihov glavni smjer djelovanja bio sa Velebita, zapravo je, možemo slobodno reći, to bio jedan najzahtjevniji pravac u kojem se pokazala sva snaga, sposobnost, uvježbanost hrvatskih specijalaca koja, evo, kao što svjedočimo i ovih dana, traje do danas. Bili ste ministar obrane, sada ste ministar unutarnjih poslova. Gdje ste vi bili prije 24 godine? Prije 24 godine sam bio u diplomaciji, bio sam profesionalni diplomat u našem veleposlanstvu u Sofiji i u Sofiji me naravno zatekla ova radosna vijest o oslobađanju. Međutim, diplomacija svih tih godina imala vrlo važnu ulogu da van i svijetu, međunarodnoj zajednici, pronosi istinu o Oluji, istinu o osloboditeljskom ratu u Hrvatskoj. Kako je međunarodna zajednica tada reagirala na oslobađanje Knina? Pa bilo je podijeljenih stajališta, možemo se toga sjetiti, međutim upravo intenzivnim i argumentiranim istupima i djelovanjem hrvatske diplomacije do posljednjih oslobađajućih presuda je zapravo Oluja dobila svoju pravo mjesto i izvan granica Republike Hrvatske. Predsjednik Srbije rekao da ono što sada Hrvatska slavi je za Srbiju najtužniji dan. Pita se gdje je nestalo 400.000 Srba. Svake godine iz Beograda dođu vrlo oštre poruke u vrijeme obilježavanja Oluje. Kako gledate na to? Mogu li se ti odnosi nekako popraviti? Pa bilo bi dobro da dođu ovi dani bez takvih prigodnih poruka. One traju, kao što ste i sami rekli, već 24 godine. Međutim, ja bih kazao da u te 24 godine Hrvatska je i integrirala cijeli svoj teritorij, postala je članicom NATO-a, postala je članicom Europske unije. Od 1.1. iduće godine Hrvatska predsjeda Europskom unijom, dakle mi znamo koji je naš put. A što se tiče Oluje, kao što sam malo čas rekao, ona je međunarodno priznata kao legitimna, pravedna i osloboditeljska akcija. Hrvatska policija, rekli smo, stvarala je samu hrvatsku državu, danas zapravo brani hrvatske granice od ilegalnih migracija. Vrlo često u posljednje vrijeme stižu optužbe na postupanje hrvatske policije, a pogotovo od strane dužnosnika iz BiH. Koliko su te optužbe utemeljene? Pa te optužbe mi stalno ponavljamo da hrvatska policija radi u skladu sa zakonom i nacionalnim zakonodavstvom i šengenskim. Što se tiče Bosne i Hercegovine, jedina relevantna izjava koju sam čuo u posljednje vrijeme je izjava njihovog šefa granične policije koji je kazao da Bosna i Hercegovina praktički ne kontrolira ulazak na teritorij Bosne i Hercegovine. Ako je netko mislio da će nekontroliranim puštanjem na teritorij Bosne i Hercegovine se riješiti, da tako kažemo, ilegalnih migranata tako što će oni prolaziti kroz Hrvatsku, mislim da se prevario. Sutra u Knin, odnosno već danas, stiže cijeli državni vrh. Hoće li Hrvatska demokratska zajednica od sutra imati službenu kandidatkinju za predsjednicu, odnosno za predsjednika Republike? Sutra, preko sutra, prilično sam siguran, u jednom od sljedećih dana. Mogu li predsjednici, aktualni predsjednici u kampanji naštetiti sve ove afere koje su bile sada u vladi i odlasci ministara iz iste vlade? Ja mislim da je strategija koja stoji iza ove rekonstrukcije vlade ona koja će, siguran sam, pokazati vrlo brzo ispravnost tih poteza. Samim time to će dati dodatni vjetar kampanji naše kandidatkinje. Miro Kovač već se izjasnio da pretendira na čelno mjesto HDZ-a. Predsjednica je u jednim dnevnim novinama rekla da nema takvih ambicija. Imate li možda vi ambiciju preuzeti HDZ? Kako gledate sada na sve što se događa unutar stranke?
HDZ je preuzeo Andrej Plenković kad ga je bilo najteže preuzeti, kad je bio pao ispod 20%, kad je bivše vodstvo stranke srušilo vlastitu vladu i kad je ostavilo veliki dug u blagajni HDZ-a. U ovih nekih sad već 3 godine je HDZ na čelu s Plenkovićem pokazao i snagu i sposobnost da se nosi sa svim zaostalim pitanjima iz hrvatske tranzicije. Svi ekonomski pokazatelji su dobri i mi imamo dobrog predsjednika i on će ostati to. Ministre, hvala vam što ste bili gost RTL-a danas. Evo dakle, čuli smo ministra unutarnjih poslova, toliko za danas iz Knina. S ministrom Božinovićem u Kninu je razgovarao Goran Latković.